Mislili ste da je Ivan Pernar kralj jer učenicima dijeli 100 eura za sklekove? Zamislite, u gradu Krku učenici će dobivati 140 eura za prvo mjesto na županijskom natjecanju, 200 eura ako su učeni generacije ili ako su osvojili prvo mjesto na državnom ili međunarodnom natjecanju. Ivan Pernar could never. Mi mladi samo tipkamo po mobitelu, kažu da ne ustajemo starijima u tramvaju, a jeste li vi ustajali nastavnicima kada su ulazili u učionice? Pišite u komentare i glasite u anketi portala Srednja.hr. Pitali ste se odakle su najbolji učenici u Hrvatskoj? Pa A razine svih obveznih predmeta i hrvatski prošle godine najbolje su riješili učenici iz Zagreba. B razine najbolje su riješili učenici Međimurske županije. Oni najlošiji bili su iz Ličko-senjske županije. Krenule su prijave maturanata za fakultete, trenutno najviše prijava ima Zagrebački FER, Zagrebačka medicina i Zagrebačka farmacija. Sretno! Suzavcem i pendrekom i situaciju sa studentima Filozofskog koji su prosvjedovali 2016. htio riješiti naš bivši saborski zastupnik Željko Glasnović koji se sada oglasio. Studenti prava u Zagrebu objavili su da idu na studijsko putovanje u Beograd, no to je Glasnoviću jako zasmetalo. Pitao se na fejsu je li možda predsjednik Studentskog zbora prava u Zagrebu član HDZ-a. Novi tjedan, nova afera u akademskom svijetu. Bivši dekan i još 9 zaposlenika ekonomije u Rijeci osumnjičeni su za malverzacije od čak 384.000 eura. Razlog zlouporaba ovlasti i položaja i krivotvorenje službene ili poslovne isprave. Učenici u Srbiji koji u srednjoj strukovnoj školi izostanu više od 15 dana morat će na dopunsku nastavu. No protiv toga nisu se pobunili sami učenici, već nastavnici. Kažu da za te učenike moraju raditi potpuno nove planove i programe, a za to u svom rasporedu sati nemaju vremena. Ako imate kolegicu ili kolegu u razredu koji su aktivno uključeni u borbu protiv nasilja, otvorene su prijave za nagradu Luka Ritz. Ona se dodjeljuje učenicima koji promiču toleranciju, sveučas Luki Ritzu kojeg su 2008. nasmrt pretukli huligani. U prvi razred osnovne škole od sada se u svih 20 županija osim grada Zagreba može upisati online. Roditelji svoju djecu upisuju u školu pomoću sustava e-građani, a sve detalje možete doznati na Srednja.hr jer ste gledali Srednja.hr Newsflash.